Je li kršćanstvo privatna stvar? Često čujem kako govore da je vjera privatna stvar. Je li to tako? Želim vas pitati, je li kršćanstvo privatna stvar? Ili još bolje, jesu li kršćanski stavovi privatna stvar? Prije no što odgovorim na to pitanje, htio bih postaviti protupitanje. Uzmimo, na primjer, kovanicu od 5 maraka. Što je ugravirano na njoj? Broj 5 ili orao? Oboje. Kovanica od 5 maraka ima 2 strane. Isto je tako i s pitanjem je li kršćanstvo privatna stvar. Odgovor je oboje. Da i ne. Ispravna, živa kršćanska vjera ima 2 strane. Jedna je potpuno privatna, a druga javna. I gdje nedostaje jedna od njih, nešto nije kako treba. Kršćanska je vjera potpuno privatna stvar. Da bih vam ovo predočio, ispričat ću vam jednu priču. Jednom mi je netko rekao da sam pripovjedač. Na to sam odgovorio, nije to nikakva sramota. Uvijek se jako bojim da će ljudi zaspati u crkvi. Ali ako u govor ubacujem priče, neće zaspati. Osim toga, život se sastoji od priča, a ne od teorija. U pokrajini Ravensburg u 19. je stoljeću živio silan propovjednik, Johann Heinrich Völkening. Kroz Völkeningove je propovjedi cijela okolica Bielefelda doživjela veliko duhovno probuđenje. Jednog dana Völkeninga pozvaše k nekom bogatom seljaku. Taj je imao veliko imanje i bio poznat kao pošten i marljiv čovjek. Nažalost, silno je mrzio kršćanske propovjedi. Njegov je problem bio u tome što nije htio priznati da je grešnik. On nije trebao spasitelja koji je na križu platio za njegove grijehe. Govorio je, činim dobro i Boga se ne bojim. Kao što rekoh, jednog su dana poslali po Völkeninga jer je seljak bio nasmrt bolestan. Umirao je i htio je posljednji put pričestiti se. Völkening uđe u kuću. Bio je krupna stasa, imao je svjetlo plave oči koje su privlačile pažnju. Prišavši postelji umirućega, dugo ga je gledao ne progovorivši ni riječi. Konačno prozbori. Heinrich, jako sam zabrinut zbog vas. Put kojim ste išli do sada ne vodi u nebo, već ravno u pakao. Rekavši to, okrenu se i otiđe. Bogatog seljaka obuze bijes pa povika za njime. I to mi je neki župnik, to li je kršćanska ljubav? Pala je noć. Teško bolestan seljak ležao je budan. Savjest ga je mučila. Ne ideš u nebo, već u pakao. Što ako je nakon svega to istina? Sjetio se brojnih grijeha koje je počinio. Nije proslavio Boga kao što je trebao. Ponekad je nekoga vrlo lukavo prevario. I idućih noći obuzela ga je smrtna strava. Jako se uznemirio. Odjednom je shvatio kako se u njegovom životu nakupilo mnogo grijeha i da uopće nije dijete Božje. Sada se zaista htio obratiti. Nakon 3 dana ponovo posla ženu po župnika. Ženo, dovedi mi Völkeninga. Bilo je kasno navečer. Völkening odmah dođe. Seljak mu vidno uznemiren reče, velečasni, mislim da je krajnje vrijeme da se obratim. Da, reče Völkening, što smo stariji, to smo pametniji. Htjeli biste se obratiti jer ste u nevolji, a to ne mora značiti da se istinski želite obratiti. Potrebno je nešto više od toga. Rekavši to, okrene se i otiđe. Ovaj se put seljak zaista ražestio. I vi biste se razbijesnili na takvog župnika, zar ne? Ne bi li bilo bolje da je ljubaznije govorio s bogatim seljakom? Osim toga, izgledalo je da će ovaj uskoro umrijeti. Ali Völkening je bio čovjek Božji i znao je što govori. Prođu još 3 dana i seljak zapadne u duboki očaj. Znao je da mora umrijeti i pitao se gdje su u mom životu bili ljubav, radost, mir, strpljivost, ljubaznost, dobrota, vjera, srdačnost, čistoća. Cijeli je život odbacivao spasitelja koji je umro za njega. Odbacio je onoga koji mu je nudio svoju ljubav. Vidio je sebe na rubu pakla i zapao u dubok očaj. Ženo, zamoli je, pozovi župnika. Ona mu odgovori, ne idem više po njega i onako ti nije ništa pomogao. Ženo, dovedi ga, ja odlazim u pakao. I žena mu pozove župnika. Kad je Völkening došao, pronašao je u njemu čovjeka koji je shvatio biblijski redak. Ne varajte se, Bog se ne da ismihivati. Što tko sije, to će i žeti. Völkening privuče stolicu postelji, sjede do umirućeg i upita ga. Ide se u pakao, jeli? Da, ide se u pakao, odgovori ovaj. Völkening nastavi. Heinrich, pođimo zajedno do Golgote.
Isus je umro i za tebe. I tada mu najljubaznijim riječima ispripovijedi kako Isus spašava grešnika. Ali prije toga mi sami trebamo shvatiti da smo grešnici. Pritom moramo odbaciti krivi stav, činim pravo i Boga se ne bojim. Moramo prihvatiti gole činjenice. Tek nas tada Isus može spasiti. Sada je seljak spoznao, Isus je na križu umro za mene. Platio je za moje grijehe. Samo on mi može dati pravednost koja vrijedi u Božjim očima. Prvi put u životu pravilno se pomolio. Bože, milostiv budi meni grešniku. Gospodine Isuse, spasi me od pakla. Folkening se tiho digne i ode. Ostavio je čovjeka koji je prizivao Isusa. Bio je spokojan jer u Bibliji na 3 mjesta piše: tko zazove ime Božje, bit će spašen. Kada je sutradan došao, našao je čovjeka koji je imao mir s Bogom. Kako je Heinrich? Upita ga. Heinrich ljubazno odgovori: Bog me prihvatio po milosti. Dogodilo se čudo. Vidite, tako je taj oholi seljak doživio svoje nanovorođenje. A sad čujte sljedeću priču. Jedan je učeni čovjek noću došao gospodinu Isusu i rekao mu: Gospodine Isuse, htio bih raspravljati s tobom o religijskim pitanjima. Gospodin Isus mu odgovori: nema se tu šta raspravljati. Ako se tko ponovo ne rodi, ne može ući u kraljevstvo Božje. Kako? Upita čovjek. Ne mogu ponovo postati malo dijete i još jedanput ući u majčino tijelo da se ponovo rodim. Isus svejedno ostade pri svome. Ako se tko ne rodi od vode i duha, taj ne može ući u kraljevstvo Božje. To je ta privatna strana kršćanstva. Čovjek mora proći kroz uska vrata u život kako bi bio ponovo rođen kroz veliko čudo Božje. Nije to što vam govorim neka isprazna teologija. Tu se radi o vječnom spasenju. Shvatite to zaista ozbiljno. Ne možete računati na to da će se nekakav folkening naći kraj vas kad budete na samrti. Da biste primili na novorođenje, trebate konačno shvatiti da je Bog u pravu, vi izgubljeni, a vaše srce zlo. Da biste se mogli nanovo roditi, trebate čeznuti za Isusom, jedinim spasiteljem svijeta. Za nanovo rođenje trebate priznati Spasitelju: sagriješio sam protiv neba i protiv tebe. Novom rođenju pripada i vjera. Njegova me krv čisti od svakoga grijeha. On je platio za mene i podario mi pravednost pred Bogom. Novo rođenje uključuje i potpuno predanje Isusu. I konačno, nanovo rođenje je kad vam Duh Sveti kaže: sada si prihvaćen. Biblija to naziva opečaćenjem. Bez nanovorođenja ne možete ući u kraljevstvo Božje, ali onaj tko je postao dijete Božje može biti potpuno siguran da je na putu u njegovo kraljevstvo. Dragi prijatelji, da se utapam i da me tko izvuče na suho, tada bi ponovo stupivši na tlo mogao mirno disati i sasvim pouzdano znati da sam spašen. Vidite, to je privatna strana kršćanske vjere. To je nešto što svatko mora proći potpuno sam i tako prijeći iz smrti u život. Kad samo pomislim i sjetim se kako sam postao Isusov, moram priznati da je to zaista pravo čudo. Živio sam daleko od Boga, čineći sve vrste grijeha. No tada je u moj život došao Isus. Sada mu pripadam i želim što više ljudi upozoriti na opasnost vječne propasti i dozvati ih k Isusu. Zaklinjem vas, nemajte mira sve dok ne prođete kroz iskustvo na novorođenja. Ne mirujte tako dugo dok ne shvatite: Isus je moj spasitelj i ja sam njegov. Ali na novorođenje nije kraj, nego početak osobne kršćanske vjere. Tijekom cijelog kršćaninova života njegova će vjera biti osobne naravi. Ja sam od samog svog obraćenja znao, od sada neizostavno moram svaki dan slušati glas svog prijatelja. Tako sam počeo čitati Bibliju. Danas ljudi, nažalost, misle da samo svećenici čitaju Bibliju. Nedaleko moje kuće u Essenu nalazi se park. Jutrom rado odlazim tamo i šećući čitam Bibliju. Pritom me ponekad promatraju ljudi koji stanuju u blizini parka. Nedavno mi jedan od njih reče: promatram vas uvijek kad čitate svoj molitvenik. Molitvenike inače čitaju katolički svećenici. On nije ni pomislio da čitam knjigu koju isto tako može čitati svaki laik. Nasuprot rasprostranjenu shvaćanju da to nije knjiga za svakoga, Bibliju zaista može čitati svatko.
Kad sam jednom bio na odmoru s mladim kršćanima iz svoje biblijske skupine u Essenu, imali smo običaj još prije doručka okupiti se na jutarnju pobožnost koja je trajala 15 minuta. Prvo bismo otpjevali neku pjesmu, recimo Sviće svjetlo vječnosti, i poslušali dnevno čitanje iz kalendara. Na kraju bih im dao da pročitaju jedan biblijski odjeljak. Tada bi svatko potražio neko mirno mjesto i čitao tekst za sebe. To isto kod kuće čine i oni koji su započeli nov život s Isusom, oni koji su tek počeli živjeti život vjere. To čine zato što ne mogu živjeti bez glasa dobrog pastira i razgovora s njime. Molim vas, obnovite osobnu stranu svog kršćanstva. Počnite čitati Novi Zavjet. Odvojite za to barem 15 minuta ujutro ili navečer. I kad ponovo zaklopite Novi Zavjet, sklopite ruke i recite: Gospodine Isuse, moram razgovarati s tobom. Danas moram obaviti toliko toga. Molim te, u svemu mi pomogni. Sačuvaj me i od mojih omiljenih grijeha. Daj mi ljubavi za druge. Daj mi Svetog Duha. Molite. Razgovarajte s Isusom. On je kraj vas. On vas čuje. To što kršćanin razgovara sa svojim Gospodinom pripada privatnoj strani kršćanstva. Nedavno sam jednom gospodinu koji je tek postao vjernikom rekao: svaki dan trebate provesti barem 1/4 sata nasamo s Isusom. Čuvši to, on mi odgovori: Gospodine Bush, ja nisam župnik. Župnici imaju dovoljno vremena za to, ja nemam. Strašno sam zaposlen. Ponovo mu rekoh: pozorno me slušajte. Jeste li ikada u potpunosti posvršavali sve svoje dnevne poslove? Još nikad nisam to uspio, reče on. Vidite, rekoh, to je zato što ne provodite tih 15 minuta s Gospodinom. Kad steknete naviku svakog jutra razgovarati s Isusom i pritom pročitate nekoliko redaka iz Evanđelja i tada još jedanput molite, odjednom ćete doživjeti kako će sve što trebate obaviti taj dan biti poput dječje igre. Da, što više posla imate, to više trebate tih 1/4 sata s Gospodinom. Kasnije ćete tih 1/4 sata možda produžiti na pola sata kako biste imali vremena reći svom Spasitelju što vam je na srcu. Ali odjednom će sve biti bolje. Govorim vam iz iskustva. Ponekad se i meni dogodi da propustim to dragocjeno vrijeme s Gospodinom. Ustanem iz postelje i već zvoni telefon. I onda mi netko dođe u posjet. Cijeli sam dan živčan. Ništa ne ide kako treba. Odjednom se sjetim: pa danas uopće nisam razgovarao s Isusom. Ni on nije imao prigodu prozboriti sa mnom. Nije ni čudo kako mi ništa ne polazi za rukom. Shvatite, tiho vrijeme provedeno s Isusom u potpunosti spada u privatnu stranu kršćanstva. Sljedeći dio privatne strane kršćanstva jest ono što Biblija naziva svakodnevnim razapinjanjem tijela. U životu sam razgovarao s mnogo ljudi. Svi su se oni žalili na nekoga. Žene su se žalile na muževe, muževi na svoje žene. Roditelji su se žalili na svoju djecu, a djeca su se žalila na svoje roditelje. Nisu ni shvaćali da kad kažiprstom pokazuju na nekog drugog i kažu on je kriv što ja nisam sretan, u isto vrijeme pokazuju na sebe. Pokušajte uperiti svoj kažiprst i pogledajte u kom pravcu pokazuju ostali prsti. Vjerujte mi, kad jednom počnete provoditi 1/4 sata na dan s Isusom, on će vam vrlo brzo otkriti kako ste sami odgovorni za svoje neuspjehe. Brak vam ne valja zato što ne živite blizu Boga. Na poslu ne valja jer ne hodite s Bogom. Kršćani moraju učiti kako svaki dan razapinjati svoju narav. Htio bih podijeliti s vama jedno osobno iskustvo. Jednom sam proveo 8 dana odmora zajedno s 50 svojih suradnika u omladinskom misijskom radu u Essenu. Bilo je neopisivo lijepo. Bili smo tako sretni jedan s drugim, teško vam to mogu opisati. Sve je bilo tako blagoslovljeno. No ipak je bilo i nekih teškoća. Ali prije nego što smo posljednjeg dana proslavljali Gospodnju večeru, dogodilo se to da odjednom priđosmo jedan drugom riječima: oprosti mi to i to. Ja sam morao prići trojici i reći svakome od njih: oprosti mi ono što sam ti jučer rekao. Jedan mi je odgovorio: ali dobro ste mi rekli. Svejedno mi oprosti, zamolih ga. Razumijete li to? Čovjeku mojih godina nije lako poniziti se pred 20-godišnjim mladićem, ali nisam imao mira dok to nisam učinio. Kada budete imali tiho vrijeme s Isusom, naučit ćete svakodnevno razapinjati svoju narav i sve će oko vas biti lijepo. To se posebno odnosi na privatnu stranu kršćanstva. Ako ne znate ništa o tome, tada vas molim, nemojte se nazivati kršćaninom.
Često, kad šećem gradom, razmišljam. Svi koje srećem smatraju se kršćanima jer vjerojatno plaćaju crkveni porez. U Njemačkoj svaki državljanin mora plaćati porez crkvi. Kada bih sada nekoga zaustavio i upitao, oprostite, jeste li vi kršćanin? Dobio bih odgovor, naravno, nisam valjda hinduist. Ako bih pak upitao, recite mi, jeste li već doživjeli da niste mogli spavati od radosti što ste kršćanin? Dobio bih odgovor, jeste li vi ludi? Tako je to, kršćanstvo bez ikakve radosti, ni traga radosti spasenja. Ali od trenutka kada doživite na novorođenje, iskusit ćete što to znači, radujte se uvijek u Gospodinu. Ponavljam, radujte se. Dragi prijatelji, nedavno sam svojim učenicima pročitao prekrasnu rečenicu iz Biblije koja glasi: a vama koji se imena mojeg bojite, sunce pravde će granuti sa zdravljem u zrakama. To je Isus, to je prekrasno. I vi ćete izlaziti poskakujući kao telad na pašu. Kako je to prekrasno opisano. Nažalost, rijetko nailazim na kršćane koji poskakuju kao telad pred svojim spasiteljem. Zbog čega mi to ne možemo? To je zbog toga što nismo pravi kršćani. Sjećam se svoje drage majke. U njenom je životu bila očita ta nesputana ljubav prema Gospodinu. Sjećam se i mnogih drugih koje sam upoznao kao sretne kršćane. Nadam se da ću s godinama i ja stjecati sve više i više radosti u Gospodinu. No to znači kako evanđelje trebam shvatiti vrlo ozbiljno i ne smijem se zadovoljiti s razvodnjenim kršćanstvom. Dakle, ovo je jedna strana kršćanske vjere. Je li kršćanstvo privatna stvar? Da, jako privatna. Ali sada ćemo pogledati i drugu stranu kovanice od 5 maraka. Pravo, živo kršćanstvo ima jednako tako i svoju javnu stranu koju svatko može vidjeti. Javna strana kršćanskog života. Javna strana kršćanskog života sastoji se u prvom redu u pripadanju zajednici kršćana. Iznad svega je važno ovo. Pravi se kršćani priključuju onima koji također žele biti spašeni. Svake se nedjelje održava bogoslužje. Zašto ne odlazite na sastanak crkve? Možda ćete reći, ja u to vrijeme kod kuće slušam kršćansku radijsku emisiju ili čitam Bibliju. Nije li to dovoljno? Vaše kršćanstvo zaista jadno ako ne pribivate pravom bogoslužju u skupu kršćana. Nedeljno bogoslužje je inače sastavni dio pravog kršćanskog života. Otprilike 300 godina po Kristovu rođenju zasjeo je na prijestolje Rimskog carstva jedan izvanredan čovjek imenom Dioklecijan. Bivši rob, Dioklecijan je nakon oslobođenja silno napredovao te konačno postao vladarom velikog Rimskog carstva. U to doba kršćanstvo se već jako raširilo u svim dijelovima carstva. Dioklecijan je dobro znao da su njegovi prethodnici progonili kršćane. On to nije htio učiniti rekavši, nisam tako lud, progoniti najbolje ljude. Neka vjeruju što hoće. Pod mojom vladavinom svatko može pripadati religiji koji hoće. Bilo je zaista neobično da jedan imperator zastupa takav stav, jer dobro je znano kako vladari općenito vole gospodariti ljudskim umovima. No Dioklecijan je imao uza se jednog mlađeg čovjeka koji je bio suvladar, a zvao se Galerije. Taj je Galerije trebao sjesti na prijestolje po Dioklecijanovoj smrti. Jednog dana taj čovjek reče Dioklecijanu otprilike ovako: čuj Dioklecijane, kad kršćani budu u većini, bit će velikih nemira u carstvu. Oni naime neprestalno govore o svome kralju Isusu. Moramo poduzeti nešto protiv njih. Ah, odgovori Dioklecijan, pusti me na miru. Moji su prethodnici 250 godina progonili kršćane, pa ih se ipak nisu mogli riješiti. Što se mene tiče, ja ću ih ostaviti na miru. To je pametno rekao, ali ga Galerije nastavi nagovarati. Da, ali kršćani su nešto posebno. Za sebe govore da imaju Svetog Duha, a drugi da ga nemaju. I da će oni biti spašeni, a drugi ne. To su oholi ljudi. Moraš učiniti nešto protiv njih. Dioklecijan se nastavio opirati Galerijevim prijedlozima, ali ovaj je bio uporan i konačno ga nagovorio. Dobro, reče Dioklecijan, ali ćemo im samo zabraniti sastajanje. Objavljen je proglas u kojem je stajalo: svatko tko želi može biti kršćaninom, no kršćani se ne smiju sastajati. Nepokoravanje ovoj naredbi kaznit će se smrću. Dakle, svatko je mogao biti kršćaninom, ali se kršćani nisu smjeli okupljati na bogoslužja. Crkveni su se vođe sastali da prouče situaciju. Što učiniti? Ne bi li bilo bolje pokoriti se?
Svatko može u svom domu činiti što želi. Tu mu nitko neće ništa učiniti. Vrlo je zanimljivo što su na koncu zaključili. Zajedničko sastajanje na molitvu, pjevanje, propovjedi, slušanje Božje riječi i davanje dragovoljnog priloga neizostavno spada u kršćanstvo. Mi ćemo se i dalje okupljati. I zaista su se i dalje okupljali po zajednicama. Galerije je likovao. Vidiš, Dioklecijane, oni su državni neprijatelji, ne žele se pokoriti. Tada je započeo jedan od najsvirepijih progona. Mnogi su se predali rekavši i kod kuće se može biti kršćaninom, nećemo odlaziti na sastanke. I spasili su svoje živote. Ali crkva je rekla, to su otpadnici. Tko ne dolazi na sastanke, taj je otpao od vjere. To i danas treba reći kršćanima. U današnjem kršćanstvu ima mnogo takvih otpadnika. Ondašnji su kršćani bili potpuno u pravu kada su se odbili pokoriti carskom ukazu. U Bibliji je jasno rečeno, ne ostavljajmo, kako neki običavaju, svoga vlastitog sastanka. Danas moramo dodati, kako skoro svi običavaju. Zato vas molim, ako želite biti spašeni, pridružite se onima koji sa svom ozbiljnošću žele biti kršćanima. Mnogo je mogućnosti da se negdje priključite. Postoje crkve, zajednice vjernika, kućne molitvene skupine i skupine mladih koji proučavaju Bibliju. Od srca vas molim, potražite zajednicu u kojoj ćete slaviti Boga. Jedno mi neki Francuz reče, netko voli jesti haringe, a netko voli ići u crkvu. Ali ne, nije tako. To je mnogo ozbiljnije. Drugim riječima, netko ide u pakao, a drugi se priključi kršćanima. To je to. Ako zaista želite slijediti Isusa, otiđite do svog župnika i upitajte ga, gdje se mogu priključiti, gdje mogu čuti još više o Isusu. I otiđite ondje gdje se zaista može čuti o Spasitelju. Netko bi mogao reći, kod nas nema takve zajednice. Nije to nikakav izgovor. Posvuda postoje oni koji ljube Gospodina Isusa. Možda ih je malo, često su možda naoko čudni, ali vaše je kršćanstvo mrtvo ako ne uzmete udjela u kršćanskim bogoštovljima. Kršćansko okupljanje nije istinsko ako u njemu nije zastupljeno pjevanje, slušanje Božje riječi, molitva i sabiranje dragovoljnog priloga. To treba biti dio svakog kršćanskog okupljanja. Tako su radili prvi kršćani i tako se očituje novi život dobiven od Boga. Postoji samo jedna vrst kršćanske vjere. To je vjera koja se očituje u zajedništvu s ostalim vjernicima. U Bibliji piše, mi znamo da smo prešli iz smrti u život jer ljubimo braću. To znači onaj koga ne privlači zajedništvo s drugim kršćanima, duhovno je mrtav. Ne mogu zaboraviti početak moje župničke službe u Bielefeldu, gdje sam u jednom gradskom okrugu službovao kao pomoćni župnik. Na nedeljna bogoštovlja u mjesnoj crkvi okupljao se tek malen broj vjernika. Tada dade Bog da sam jedne subotnje večeri do 1 sat u noći u komunističkom društvenom domu mogao raspravljati s drugovima, slobodnim misliocima. U 1 sat domar nas je istjerao na ulicu. Padala je kiša. Prvi put u životu oko mene bilo je okupljeno 100-tinjak tvorničkih radnika iz mog okruga. Stajali smo pod uličnom svjetiljkom. Oni su me ispitivali, a ja sam odgovarao. Dugo smo govorili o Isusu koji je došao iz drugog svijeta. Mnogo smo govorili i o tome kako su nesretni, kako nije istina da su bez grijeha i da svi oni zapravo vjeruju da postoji vječnost i Božji sud. U 2 sata rekoh, ljudi, ja idem kući. Ujutro u 9:30 vodim bogoslužje. Znam da biste i vi rado došli kad se ne biste bojali jedan drugoga. Svi su oni inače bili iz Vestfalije. Predamnom je stajao jedan radnik, nazvaću ga B. U to je doba imao nekih 35 godina, a bio je pravi Vestfalac. Ja da se nekoga bojim, uzbudi se on, ni govora. Ja nastavih, dobro čovječe, smiri se. U ponedjeljak će svi u tvornici znati da si bio u nedjelju u crkvi, a ti se bojiš toga. Ništa se ja ne bojim, reče još jedanput. Ja mu ponovo rekoh, čovječe, ti bi rado došao, ali... Dobro, prekinu me, doći ću sutra ujutro s pjesmaricom pod rukom. U nedjelju ujutro, dakle nekoliko sati kasnije, domaršira taj Vestfalac hrabro prošavši ulicama s pjesmaricom pod rukom i dođe na bogoslužje. Svatko je u njegovoj četvrti saznao za to. U ponedjeljak na večer došao je k meni i rekao, imali ste pravo. U tvornici su bili strašno ljuti što sam išao u crkvu.
Ondje sam shvatio kakav je to teror. Mi vičemo živjela sloboda, a u stvari smo bijedni sluge drugima. Sve sam to odbacio, uključujući i njihovu literaturu. Pričajte mi sada nešto više o Isusu. To je bio prvi čovjek koji se obratio uz moju pomoć. Shvatite sljedeće. Sve je počelo tako što je došao na bogoslužje, u jadnu malu zajednicu. Nedugo nakon toga i drugi su slijedili njegov primjer. Bog je nastavio djelovati i dao nam još mnogo duša. Ali ono što me tada zapanjilo bila je činjenica da su ti radnici donijeli životnu odluku tako što su došli k nama, u zajedništvo s kršćanima. Preklinjem vas u ime spasenja vaše duše. Ja ne reklamiram crkvu, svećenike ili zajednice ili njihove vođe. To je mnogo ozbiljnije. Radi se o vašem spasenju. Priključite se zajednici kršćana. I drugo što spada u javnu stranu kršćanskog života jest ustima priznati ono što imamo u Kristu. Mi u Njemačkoj zapali smo u smiješnu situaciju. Ljudi misle, ja plaćam crkveni porez i zato crkveni službenici trebaju preuzeti širenje Božje riječi. Mene se to više ne tiče. Ponekad poželim odbaciti sav taj glupi crkveni porez kako bi kršćani, Kristovi učenici i učenice znali da navještanje Isusa Krista nije samo dužnost crkvenih službenika, već i svih ostalih vjernika. Isusovo ime trebamo navještati ondje gdje jesmo, na poslu, u uredu, u školi. Jeste li već nekome rekli Isus je živ, psovati je grijeh? Sramota je pred Bogom pričati proste viceve. Jeste li već nekome rekli ja sam Isusov? Tada će nas ljudi početi slušati. Nešto ću vam reći. Tako dugo dok ne smognemo hrabrosti drugima govoriti o našem spasitelju, tako dugo nismo pravi kršćani. Pažljivo poslušajte Isusove riječi. Tko mene prizna pred ljudima, njega ću ja priznati pred svojim Ocem nebeskim. Tko se mene odrekne pred ljudima, njega ću se i ja odreći pred svojim Ocem nebeskim. Biće užasno kad ljudi, kršćani, dođu na Božji sud i kažu Gospodine Isuse, i ja sam vjerovao u tebe. A Isus će reći Bogu, ne poznajem ih. Gospodine Isuse, ali ja sam, rekoh ti, ne poznajem te. Tvoj susjed nije znao da će ići u pakao. Nikad ga nisi upozorio, iako si znao put u vječni život. Šutio si uvijek kad si trebao otvoriti usta i navijestiti svog spasitelja. Tada ćete možda odgovoriti, ali moja je vjera bila tako slaba. Isus će vam na to reći, tada si trebao navijestiti takvu slabu vjeru kakvu si imao. Iako je tvoja vjera slaba, jak je spasitelj kojeg si trebao navijestiti. U stvari ti nisi ni trebao navještati svoju slabu vjeru, već mene. Idi od mene, ne poznajem te. Tko mene prizna pred ljudima, njega ću ja priznati pred mojim Ocem nebeskim. Tko se mene odrekne pred ljudima, njega ću se ja odreći pred mojim Ocem nebeskim. To je rekao Isus, a on ne laže. Kada ćemo smoći hrabrosti otvoriti usta i progovoriti spasitelju? Prije nekoliko tjedana propovijedao sam u jednom gradu u Rurskoj oblasti. Sastanke je organizirao jedan mladi automehaničar, moj prijatelj Gustav. Taj Gustav postao je odan i vrlo uspješan Isusov svjedok, zahvaljujući tome što je u jednom sudbonosnom trenutku priznao Isusa pred drugima. To se dogodilo u radionici jednog ponedjeljka ujutro. Radnici su pričali o tome što je tko doživio protekle nedelje. Jedan reče, tako smo se napili, samo što nam nije pivo teklo na oči. Drugi je pričao o djevojkama. Gustafe, a gdje si ti bio? Upita ga jedan. Gustav je tada još bio učenik. Ujutro sam bio na bogoslužju, odgovori mu, a poslijepodne na biblijskom sastanku za mlade kod velečasnog Buša. Tada je slijedilo uobičajeno zafrkavanje i ruganje. Mali se učenik osjećao užasno glupo. Odjednom ga je obuzela srdžba na sve namještenike i majstora koji mu se rugao. Pomislio je, zašto bi čovjek u takozvanom kršćanskom svijetu bez stida mogao pričati svakakve sramote, a ne govoriti o spasitelju. U tom je trenutku odlučio pridobiti za Isusa sve ljude iz radionice. Počeo je sa svojim prijateljima, učenicima. Govoreći sa svakim pojedinačno rekao bi, otići ćeš u pakao ako nastaviš ovako živjeti. Dođi sa mnom na biblijsko proučavanje u našu skupinu za mlade. Tamo ćeš čuti o Isusu. Kad je nakon mature napuštao radionicu, u njoj je vladalo potpuno drugačije ozračje.
Sam sam se u to uvjerio. Svi su učenici pristupili našoj biblijskoj skupini. 3 su se mehaničara priključila jednoj drugoj kršćanskoj skupini koja okupljala mladež. U radionici više nitko nije pričao proste viceve. Kada bi došao tko novi i pokušao s prljavim pričama, upozorili bi ga: šuti čovječe, dolazi Gustav. Počeli su ga poštovati. Danas radi na prekrasnom radnom mjestu i vodi veliku radionicu za popravak vozila. Bog ga je blagoslovio u svemu. Još jedanput vas pitam, gdje su ti kršćani koji imaju dovoljno hrabrosti javno navještati svog Gospodina? U stvari, duhovno možemo rasti tek ako to činimo. Je li kršćanstvo privatna stvar? Ne. Dužni smo navijestiti Isusa ljudima oko nas. Prekinite svoju bijednu šutnju. Ako to ne učinite, Isus će vas se odreći na dan Božjeg suda. Kad su u doba Trećeg rajha dječaci iz moje skupine u dobi od 16 do 17 godina bili mobilizirani u radne grupe, svakom bih poklonio malu Bibliju i rekao mu: slušaj me pozorno. Kad se priključiš svojoj radnoj skupini, tada odmah prve večeri stavi Bibliju na stol i čitaj je pred svima. To će biti kao da je pala bomba, ali drugi će dan sve biti u redu. Ako već prvog dana ne zauzmeš pravi stav, kasnije to više nećeš moći. I dečki su radili tako. Prvog bi dana Biblija već bila na stolu. Što čitaš? Bibliju. To bi uvijek odjeknulo poput ručne bombe, jer u njemačkom kršćanstvu svako može čitati kakvo god smeće, samo ne Bibliju. Tada se mom prijatelju Paulu, on se nije vratio iz rata, dogodilo da je sljedećeg jutra, otvorivši svoj ormarić, ustanovio da nema njegove Biblije. Pogledao je uokolo i vidio kako se jedan dječak smijulji. I onda su se i drugi počeli smijuljiti. Jeste li vi ukrali moju Bibliju? Upita ih. Tko ima moju Bibliju? Kod upravitelja je. Paul je znao da će sada nastupiti teškoće. Navečer, nakon rada, potraži mirno mjesto i pomoli se. Gospodine Isuse, potpuno sam sam. Tek mi je 17 godina. Molim te, nemoj me sada napustiti. Pomozi mi da te mogu priznati pred drugima. Potom otiđe do upraviteljeva ureda i pokuca na vrata. Naprijed. Upravitelj je sjedio za pisaćim stolom. Na stolu je ležala Paulova Biblija. Što hoćeš? Gospodine upravitelju, molim vas, vratite mi moju Bibliju. Ona je moje vlasništvo. Uze Bibliju u ruke i počne listati. Znači, to je tvoja Biblija. Zar ne znaš da je to vrlo opasna knjiga? Znam, gospodine upravitelju. Biblija je opasna i kad je zaključana u ormariću. I onda izaziva nemir. Bilo je to kao da je eksplodirala bomba. Upravitelj se uspravi na stolici. Sjedi malo, reče Paulu. Počeo je pričati. I ja sam jednom htio studirati teologiju. I onda je gospodin upravitelj otpao od vjere, upita Paulu. Tada su započeli srdačan razgovor u kojem je čovjek od 40 godina rekao dječaku od 17 godina: ja sam u biti vrlo nesretan, ali natrag ne mogu. Morao bi se odreći mnogo čega. Dječak odgovori: jadni upravitelju, ali Isus je vrijedan svakog odricanja. Upravitelj je dječaka otpustio ovim riječima: ti si sretan čovjek. Naravno, gospodine upravitelju, potvrdi Paul i povuče se sa svojom Biblijom. Nitko u logoru mu više nije rekao ni riječ. A gdje su kršćani koji imaju hrabrost ovako zastupati svoju vjeru? Je li kršćanstvo privatna stvar? Da. Na novorođenje i život vjere duboko su u srcu vjernika. Je li kršćanstvo privatna stvar? Ne. Kršćani se uključuju u zajednice, dolaze na bogoslužje, biblijske skupove za mladež, molitvene skupove itd. Kršćani ne šute, oni navještaju svojeg Gospodina. Svijet mora